o cirkusu oko izbora novog rukovodstva i gradonačelnika Sarajeva koji su građanima priredili gradski vijećnici pričat će se još. Jedini kandidat, Bogić Bogićević, povukao je kandidaturu. Sada ga prvi ljudi, dojučer stabilne i jedinstvene četvorke, danas samo trojke, mole da se predomisli i obećavaju da sada imaju dovoljno ruku da Bogićević bude izabran. Principijelna četvorka se raspala, što su potvrdili Ibrahim Hadžibajrić, potpredsjednik Narodnog evropskog saveza, a ujedno i optuženi za izdaju. Elmedin Konaković, predsjednik Naroda i pravde, podnio je krivične prijave upravi policije MUP-a kantona Sarajevo protiv Hadžibajrića i aktuelnog gradonačelnika Abdulaha Skake. Prijava je naslovljena kao davanje dara ili drugih oblika koristi za trgovinu utjecajem. Nemojte zaboraviti da ovo nije nikakva nova koalicija, ne sa SDA, evo odmah da vam kažem, ali mi sigurno nismo u priči sa četvorkom, ni u ovome, znači, kombinatorici oko predsjedavajućeg, dva do predsjedavajuća gradonačelnika i dva do gradonačelnika, apsolutno nismo učestvovali, ja nisam nikad bio pozvan na te sastanke. Srđan Srdić, koji je optužen da je igrač SDA i da je kriv što Bogićević nije izabran za gradonačelnika, kaže da su to besmislice. Slažu se s tim i ostali vijećnici, čiji je Srdić kandidat. Smatram da su gospodina Bogićevića slagali jer su ga uvjeravali da imaju apsolutnu većinu, gdje je on na riječ istih tih ljudi prihvatio kandidaturu vjerujući da govore istinu. 3 mjeseca su glasno govorili da je Bogić već gradonačelnik, što im je narod i povjerovao. Pokazala se u suštini snaga te koalicije, gdje su izdali i sprljali tako veliko ime. Glasali su jedni protiv drugih i pravili nevažeće listiće i sva ova priča ide njima na obraz. Činjenica je da se radi o spinu, činjenica je da se radi o pokušaju manipulacije i velikim imenom Bogića Bogićevića. Dakle, čovjeka su ljudi slagali, predali su 18 potpisa za Bogića Bogićevića i Jasmina Demovića da bi čovjek na kraju dobio 14 glasova. Znači, njega su njegovi slagali. Moj formalni prijedlog gospodina Srdića je dobio 12. Kako sam ja na taj način ugrozio izbor Bogića Bogićevića? 12 je naprema 18. Nakon svega, trojka ne želi niti razmišlja o zamjenskom kandidatu za gradonačelnika. Nadaju se da će Bogićević, kada vidi poruke desetina hiljada građana, koji ga vide kao tračak nade u Bosni i Hercegovini, pristati da ostane kandidat. Ja znam s kakvim se polusvijetom sam morao sjetiti da bi osigurao većinu, ali na kraju smo uspjeli osigurati samo 14 i falio nam je taj jedan glas. Najodgovorniji su oni ljudi koji su ušli u kutiju i svjesno glasali za gospodina, ne mogu ni reći zapravo gospodin, za Srđana Srdića, koji je svjesno blokirao izbor Bogića Bogićevića, što sam ja upozoravao na raznim televizijama protekli dan. Gradski vijećnici kluba SDA osudili su pokušaj spinovanja i optužbe na njihov račun za probleme, koje, kako kažu, sada evidentno ima trojka. Bili su godinama opozicija, a nije isto biti opozicija i obnašati vlast, jer kad imaš vlast, imaš i odgovornost. Sarajevo neće postati grad slučaj kao Mostar. Vjerujem da će se gradonačelnik i rukovodstvo gradskog vijeća izabrati već na narednoj sjednici. A sjednica gradskog vijeća zakazana je za sutra. Pokazat će ko ima većinu od 16 ruku.